ću vam otvoriti izložbu. U umjetničke galerije, zahvaljujem vam se što ste odvojili svoje vrijeme i došli na otvaranje ove, evo vidjet ćete, jako zanimljive izložbe. A nešto više o tome, za početak ću vam reći ravnatelj umjetničke galerije, Marin Ivanović, potom će vam se obratiti predsjednik društva arhitekata Dubrovnik, Božo Benić i na samom kraju izložbu će svečano otvoriti pročelnica upravnog odjela za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu okoliša, gospođa Jelena Lončević. Dobar večer vam svima. Velika mi je čast, a još veće zadovoljstvo što ovu izložbu večeras otvaram u umjetničkoj galeriji. Naime, kad smo negdje tamo u siječnju ove godine planirali suradnju, dogovarali načelnu suradnju umjetnička galerija i društvo arhitekata Dubrovnika, nismo zapravo znali što će sve ona sadržavati. Planirali smo predavanja koja su se jedna za drugim do sada lijepo realizirala u galeriji Vučić Masle Politika i imala su veliki broj posjetitelja, mnogi od vas su tamo dolazili. Ono što mi je bilo prvo zanimljivo, neka se ne uvrijede ovi drugi, je što su ta predavanja uspjela i veliki broj mladih ljudi i što su otvorila nekoliko pitanja koje su dovoljna i za ozbiljnije polemike. Sjećamo se pogotovo prošli put o upravljanju povijesnih prostora. Ova izložba je jedinstvena i zanimljiva utoliko što prvi put imamo prilike u Dubrovniku na jednom mjestu vidjeti recentna ostvarenja dubrovačkih arhitekata. To nije nova praksa općenito. Dakle, istovremeno Udruženje hrvatskih arhitekata, dakle UHA, kao krovna organizacija, radi te svoje izložbe na redovitoj bazi. Ali u Dubrovniku to do sada nismo imali prilike vidjeti. Dakle, ovo je jedna pregledna izložba koja nam daje mogućnost da na jednom mjestu vidimo što su to dubrovački arhitekti ostvarivali, što su projektirali, a nije ostvareno, i što su razmišljali i planirali kao idejne projekte ostvariti na nekim mjestima. To su po meni uvijek i najzanimljiviji projekti, jer su nešto što nigdje drugdje ne možemo vidjeti, osim ako nam neki arhitekt ne pokaže takav projekt ili ga vidimo na ovoj izložbi. U svim drugima imamo prilike, dakle, nekakav vremenski tijek dok objekt nastaje i kada je nastao, da razgovaramo, da diskutiramo i dobro je kada postoji u javnom prostoru, prostoru medija, prostoru javne komunikacije, kada postoji dijalog, kada postoji rasprava. Sretna okolnost ove izložbe je bila da je upravo zato završila izložba Udruženja hrvatskih arhitekata, koja je njihovom benevolencijom, a zalaganjem društva arhitekata Dubrovnika, preseljena također ovdje, pa osim ostvarenja na tih projekata dubrovačkih arhitekata, što smo inicijalno planirali, imamo i izložbu Udruženja hrvatskih arhitekata. Dakle, jedan fantastični spoj hrvatske arhitekture koju se Dubrovnik zapravo na najljepši mogući način uklapa. Zahvaljujem prvenstveno organizatorima, dakle društvu arhitekata Dubrovnika na čelu sa njihovim izložnim odborom kojega ovdje predstavlja večeras kolega Božo Benić i svemu onome što su u ovoj našoj zajedničkoj suradnji umjetničke galerije i društva arhitekata do sada napravili. Umjetnička galerija želi se otvarati i drugim vidovima umjetnosti, arhitektura je nikomu uz to naravno što ima jednu svoju drugu, metodičnu, faktičnu stranu. Božo, pozivam vas na predavanje Društva arhitekata Umjetničke galerije Dubrovnika povodom dana UNESCO-a 28.4. u 8 sati u galeriji Vučić Masle Politika i pratite, dakle, ostala predavanja koje zajedno organiziramo svakog mjeseca, barem jedno predavanje u umjetničkoj galeriji u suradnji sa društvom arhitekata.
arhitekata u galeriju Šmastra. Hvala vam lijepa. Dobar večer svima. Moram reći da mi je zaista izrazilo zadovoljstvo vidjeti vas večeras ovdje u ovolikom broju. Ja vas sve srdačno pozdravljam u ime Društva arhitekata Dubrovnik i hvala vam što ste došli na otvorenje prve izložbe ostvarenja dubrovačkih arhitekata koji po prvi put, kao što je Marin rekao, organiziramo u Dubrovniku. Posebno pozdravljam naše domaćine, umjetničku galeriju Dubrovnik i ravnatelja Marina Ivanovića, koji je pokazao, ja bih rekao, jednu izrazitu spremnost. Odmah kada je došao naš prijedlog da se postavi ova izložba, on je vrlo rado prihvatio ideju da upravo umjetnička galerija bude naš domaćin. Također pozdravljam i pročelnicu upravnog odjela za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu okoliša, gospođu Jelenu Lončarić. Moram reći da je s nama večeras ovdje trebao biti i Dinko Peračić. Nama arhitektima, vjerujem, dobro poznato ime, evo, ne znam koliko je vama, jedno od najznačajnijih zapravo imena na domaćoj arhitektonskoj sceni, kojega je tad pozvao da pregleda pristigle radove i da se osvrne na ovu izložbu jednim kritičkim tekstom. Kolega Peračić je inače bio i povjerenik hrvatskog nastupa na prethodnom bijenalu, pa je to bio razlog i više da upravo njega pozovemo da na neki način se osvrne na pristigle radove, međutim evo on je večeras se spriječen, pa evo nažalost nije s nama. Mislim da rad Društva arhitekata Dubrovnik ne treba posebno predstavljati, ali evo ja ću ipak reći za možda one kojima je ova izložba evo bila prilika da se pobliže upoznaju s našim radom, da mi okupljamo nešto više od 50 arhitekata, urbanista, teoretičara arhitekture, dizajnera, krajobraznih arhitekata koji djeluju na širem području Dubrovačko-neretvanske županije. Društvo arhitekata već nekoliko godina postojala ideja, želja, volja da se organizira ova izložba. Međutim, svjedoci smo da se u proteklom razdoblju na širem našem županijskom području događalo čitav niz, pa ja bih rekao, prijepornih zbivanja na koje je bilo potrebno usmjeriti svu profesionalnu i radnu energiju. Naravno, s ciljem očuvanja prostora i zaštite javnog interesa. Naravno da to ne znači da sada kada smo, zato smo mi izložbu tu morali promovirati. Naravno da to ne znači da su ta vremena ataka, kako sam napisao u predgovoru, i na prostor, i na struku, i za nas. Što više, meni se čini da je danas možda još i važnije, možda smo još pozvani skrbiti, brinuti po pojavnostima oko nas. Evo, ipak smo odlučili postaviti ovu izložbu koju u tom vremenskom periodu od 2012. do 2016. godine promatram kao nekakvu nadoknadu prošlu. Ova izložba koja je pred nama, dakle, na njoj je predstavljeno 39 radova. Svih 39 radova koji su pristigli, dakle, možemo je promatrati kao jednu revijalnu smotru, radovi su podijeljeni u tri kategorije. To su realizacije koje se nalaze ovdje u ovoj centralnoj dvorani, a drugi dio su projekti i prijedlozi koji se nalaze u dvorani domu. Mene posebice veseli to što je na svim tim radovima, dakle njih 39, radilo više od, pazite sada, 100 arhitekata, urbanista, dizajnera interijera, krajobraznih arhitekata itd. Nisu svi naravno članovi društva. A među svima njima dobar je dio i onih koji su široj javnosti dobro poznati, nekoliko onih koji su međunarodno afirmirani, a posebno me veseli činjenica da je velik broj mladih kolega i studenata poslao svoje radove. To me veseli zato što studentski radovi pokazuju jednu
pa po meni tu veliku slobodu u tom prepuštanju eksperimentu. Jer svi mi arhitekti i urbanisti koji već eto, četiri godine tek, djelujemo, opterećeni smo na neki način procedurama, normama i tehnikama. I u tom smislu, kao što je Marin malo čas spomenuo, možemo na neki način neke stvari naučiti i od svojih mlađih budućih kolega. Marin je također, odnosno ja bih prije toga samo zahvalio svima koji su poslali svoje radove, jer mislim, i zapravo i tako pokazali jednu spremnost da se podvrgnu kritici, da se podvrgnu vama, i da, jer mislim da su upravo ovakva mjesta, ovakva događanja među najboljima za javnu demonstraciju svojih stručnih kompetencija. Marin je sad spomenuo bio, dakle, popratni dio ove izložbe, godišnju izložbu ostvarenja hrvatskih arhitekata koja se nalazi na katu iznad, trećem katu. Riječ je o izložbi koju svake godine organizira udruženje hrvatskih arhitekata, dakle, naša krovna organizacija, na koju radove šalju svi arhitekti, članovi područnih društava. Usporedimo samo da je na tu izložbu pristiglo 85 radova, no u našoj je pristiglo 40. Ta izložba je, dakle, ovo je za 2015. godinu, zato što ova za 16. upravo je pripremamo. Dakle, ja vjerujem i nadam se da ćemo, onda kada ona bude predstavljena u Zagrebu, da ćemo i nju dovesti u Dubrovnik. Izložba koja je najznačajnije zbivanje, najznačajnija izložba na nacionalnom nivou, dakle, izložba arhitekture. U tom smislu, kada smo razmišljali da je dovedemo, upravo smo željeli postići dva cilja. Prvi je usporediti kretanja na nacionalnoj razini, zbivanje na nacionalnoj razini, sa onime što se događa u Dubrovniku. To je jedna stvar. A druga stvar je potaknuti jednu raspravu, odnosno pokušati stvoriti platformu koja bi pokrenula kritičku raspravu o stanju, o arhitekturi u Dubrovniku. E sad, na kakvu ja raspravu u tom smislu mislim? Dubrovnik, odnosno arhitekti u Dubrovniku, djeluju u vrlo složenim okolnostima. Dakle, mi smo u Dubrovniku, ja bih rekao, suočeni sa vrlo strogim kriterijima mjesta koji udavaju neki slobodni arhitektonski izričaj. To naravno ne znači da trebamo osporavati, odnosno da ja želim osporiti ulogu i važnost mjesta, ali mi ne smijemo biti robovi semantike nekoga mjesta. Posebno ne mi arhitekti kojima su mijenje i transformacije sastavni element djelovanja. Meni pada na pamet polemika koja se u međuratnom razdoblju između prvog i drugog svjetskog rata vodila između dubrovačkog konzervatora Koste Strajinovića i splitskog novinara Ludvika Brajevića, koji su upravo razgovarali o tome, o integraciji moderne arhitekture u povijesne dalmatinske ambijente. U tu se raspravu poslije uključilo i puno više arhitekata, teoretičara itd. I mislim da je nama u Dubrovniku potrebno upravo potrebna jedna nova takva interdisciplinarna rasprava. I osim toga, ja bih volio kada bi ova izložba koja je pred nama večeras bila motiv arhitektima i urbanistima da se, sad ću ovo izreći, nametnu načelo kulturne obnove grada, reurbanizacije, prostorno planiranje, koje je ipak, svjedoci smo, na neki način stuknulo pred udarima kapitala. Na samom kraju ću pročitati jedan ulamak iz osvrta kolege Perančića koji je razmišljao na sličnom tragu. Kaže ovako, da u ovom trenutku postoje sve komponente za stvaranje vrlo zanimljive arhitekture u Dubrovniku. Kulturni kontekst je vrlo karakterističan. Razvijen je jak osjećaj za baštinu i pojavnost u javnom prostoru. Prisutna je tradicija modernizma. Na svakom koraku osjeća se veliki interes za građenje i prisutnost kapitala. Postoji međunarodna razmjena i komunikacija sa svijetom.
javnost je zainteresirana za procese u prostoru. Otvoren je niz gradskih urbanističkih pitanja. Ovo su dobri uvjeti da se krene s prepariranjem konteksta i rješavanjem okolnosti koje sputavaju kvalitetu rada, a istovremeno s oslobađanjem kreativnog potencijala svakog arhitekta i dubrovačke arhitektonske scene u cijelu. Hvala sponzorima, bez njih ovo večeras ne bi bilo moguće realizirati. To su tvrtke Ako građevinski elementi, Alup Team, Što Hrvatska, Beton Lučko, Geberit i Fotostar Dubrovnik. I naravno, veliku, ali zaista veliku zahvalnost dugujem svojim kolegama iz izvršnog odbora, posebice Sanjani Budanici Meco, Željku Soviću, Aljoši Špaljeti i Marin Bek, koji su uložili veliki trud da bi ova izložba večeras bila realizirana. Hvala svima još jednom što ste došli. Evo ja pozivam pročelnicu gospođu Lončarić da nam se obrati i da sve čemu otvori ovu izložbu. Uživajte i proglašavam.